Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Svjetsko nogometno prvenstvo u Kataru jedinstveno je po mnogo čemu, ali nešto što se najviše istaknulo su sudačke nadoknade utakmica. Pierluigi Collina, koji je sada jedna od glavnih osoba u sudačkom svijetu, dao je uputu sucima da utakmice produžuju što je realnije moguće, a to znači da se svako odugovlačenje mora uračunati u nadoknadu. Zato je na ovom natjecanju čak 42 od prvih 60 utakmica igrano više od ukupno 100 minuta, a recimo da je najdulja utakmica bila ona između Engleske i Irana koja se igrala vrtoglavih 117 minuta. Teško je reći jer je za sad uzorak premalen, ali ovo bi moglo utjecati na način na koji se kladimo u budućnosti ako to pravilo ostane aktualno i nakon svjetskog prvenstva. Pitanje koje se postavlja je koliko će tada underi na kladionici postati neisplativi. Primjerice, ako se utakmica u prosjeku igra duže čak 5 minuta, trebali bismo vidjeti porast u gotovo svim statistikama. One uključuju golove, kartone, prekršaje, kornere, zaleđa itd. Ako kladionice ne uzmu to u obzir, barem u početnim dijelovima nastavka sezone, igrati over na gotovo bilo što pokazat će se vrlo isplativim i šanse za dobitkom bit će nešto veće. Bio ovo jedan kratki savjet na što bi mogli obratiti pozornost prilikom sportskog klađenja nakon svjetskog prvenstva, a u komentarima nam recite slažete li se s time i kako vi vidite ovu cjelokupnu situaciju s nadoknadom vremena u nogometu. Do idućeg videa, sretno i igrajte odgovorno.